ja sam i danas bio na radnom sastanku u Zemuniku sa 855 milijuna protupožarne sezone. Razgovarali smo prije svega o stanju materijalnih resursa i onim izazovima koje oni imaju u svom poslu. Prije svega to govorim o stanju, brojnom stanju kanadera i air traktora, isto tako brojnom stanju posade, ali i budućim potrebnim zahtjevima koje se odnose na održavanje prvog i drugog stupnja održavanja protupožarnih aviona u Zemuniku. Isto tako iskoristit ću ovaj trenutak da zahvalim se svim pilotima i tehničarima koji su angažirani u protupožarnoj sezoni na uistinu jednom vrhunskom angažmanu koji iskazuju od početka protupožarne sezone, koje vidimo da je imala već uistinu nekoliko požara koji su zahtijevali snažan angažman protupožarne sezone. Evo sam i jučer kad uzmete požare koji su bili u Dubravi, Srimi, Vodicama, požarima koji su u tom trenutku gasili 4 kanadara i 3 traktora i ono što su imali prije 2,5 tjedna u Rastinju u Zatonu, kada su također bili angažirani kanaderi jer traktori, na taj način pokazujemo apsolutno spremno za odgovor na sve izazove. Također u tom periodu imali smo i gašenje požara u Sloveniji, pomogli smo kolegama vatrogascima u Sloveniji, u Bosni i Hercegovini,